To je ko da vozim Ascon sa podignutom ručom. Jedno 70. Nema to. Život rava kada se vam samo čekaš kad se to staro auto zapala. Ja ne da sam probao nikad vozim Ascon sa podignutom ručom. Ja znam jednog Ascona, pošao je iz Čapljine, nije došao. Bila podignuta ruka. Ne praštanje uspje ručnu. Gospodin Isus govori, ne praštanje je ozbiljan problem. Ako ne oprostimo onima koji nas povrijede, posljedica toga će biti da Bog nama neće moći oprostiti naše prijede. I mi to molimo svaki put u oče naš. Oprosti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima svojim. To je gospodina molim. Isus nas time uči, da nam Bog rado oprašta, ali traži uvjet da i mi opraštamo drugima. Kršćanin treba biti pobjednik u praštanju. Opraštanje je prijeko potrebno da bismo mogli imati prijateljski odnos s Bogom. Opraštanje nije zaboravljanje. Ne znači ja sad moram to izbrisati s pameti i molim Boga, Bože, izbrši mi to iz mene. Bože, prašta. Znate li što je najgora kalvarija za čovjeka i što je najgore što se čovjek uopće može dogoditi? Kad mu ponestane pamće, Alzheimer. I vidite, čovjek postane krhotina Boga. Zato Božstvo opraštanje nije zaborav. I ne smije biti. Opraštanje, braćo i sestre, dobro me sad razumijete, vlastita odluka. Ja odlučujem opraštanje. To nema nikakve veze s mojim emocionalnim stanjem. To nema nikakve veze s tim što moje srce krvari. Nema. Ja imam odluku, oprostit ću. Zašto? Zato što je Bog tako rekao. I zato što se Bog meni oprosti. I ja opraštam. I to je odluka. Ta odluka mene već tim činom čini slobodnim. Od svakog zla, od svake navezanosti. I od svega onoga što zli i onaj čovjek može načiniti meni. Preko tog mog nepraška. Ja time postajem oslobođen. Normalno, neki emocionalni procesi, pa i ovi nekakvi drugi proces koji se događaju u procesu, traže dugo vremena. I on će i dalje. Ali ja moram donijeti odluku. Ja opraštam. Neću reći sad i unaprijed. Hvala, treba i unaprijed opraštiti. Oprostiti ne znači opraštanje kao vlastni izbor i odluka, otpuštanje prekršitelju je ono što nas oslobađa. Mojim opraštanjem prekršitelj nije lišen Božijega suda. Nikad se ne osjeća.